Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Odjel otorinolaringologije Slavonsko-brodske opće bolnice može se pohvaliti još jednim suvremenim medicinskim uređajem. Riječ je o endoskopskoj kameri i aparatu za dijagnostiku i kirurško liječenje malignih bolesti glave i vrata. Novi uređaj je vrijedan 100.000 kuna, nabavljen je zahvaljujući donaciji Županijske lige za borbu protiv raka. S ovim aparatom ćemo moći vrlo rano dijagnosticirati početne promjene na sluznicama u području glave i vrata, a znamo da rana dijagnostika omogućava i najbolje rezultate liječenja i nadamo se da ćemo imati i jako dobre rezultate sa ovim aparatom i da će stvarno biti u veliku korist našim sugrađanima. I puno dobrih ljudi ima koji daruju, svima zahvaljujemo i potičemo da nastavimo na ovaj način skupiti što više dobra koje će koristiti bolnica, a za sve nas na korist. Sinoć je u kazališnoj koncertnoj dvorani Ivana Brlić-Mažuranić održan središnji predizborni skup za grad Slavonski Brod i Brodsko-Posavsku županiju, koalicije Hrvatske demokratske zajednice, Hrvatskog demokratskog sabora Slavonije i Baranje, Hrvatske stranke prava, Hrvatske konzervativne stranke i Stranke umirovljenika. Istaknuto je da će ova koalicija biti apsolutni pobjednik lokalnih izbora i da su jedini pravi izbor kako na lokalnoj, tako i na županijskoj razini. Kandidat za gradonačelnika Slavonskog Broda Hrvoje Špicer je istaknuo da se on i njegov tim koji čine Vlado Prskalo i Lidija Blažević ne boje odgovornosti, te da imaju znanja i mogućnosti ispuniti ciljeve izbornog programa. Program za novi mandat predstavio je župan Daniel Marušić, te predstavio svoja dva kandidata za zamjenike, Stjepana Bošnjakovića i Damira Mirkovića. Poseban gost skupa i miljenik publike bio je ministar financija Brođanin Zdravko Marić, koji je zahvalio svima na potpori zadnjih mjeseci, ali pozvao sve da podrže kandidate HDZ-a na lokalnim izborima. Hvala vam na povjerenju i na tome što nisam sam, nego sam upoznao tim sjajnih ljudi koji su mi u protekla 2,5 mjeseca pomogli izraditi sjajan program kojem konkurencija neće moći odoljeti. Taj program, vjerujem da ste pročitali, i sažet je u 5 točaka. Zaposlimo Brod. Brod, digitalni grad, obrazovanje za sve, infrastruktura po europskim standardima i za kvalitetni život. Čast mi je sve ove godine bilo biti vaš župan. Većinu mandata doista sam upotrijebio za ispravljanje greške koje su rađene prema Slavoniji i saniranju teške ekonomske krize. No uvijek sam vjerovao u ljude, uvijek sam vjerovao u vas, naše majke, naše očeve, u studente, đake, radnike, poljoprivrednike. Općina Davor u proteklom je razdoblju realizirala 4 velika projekta. Kako kažu, ne bi rekli kapitalna, no za njih tek nužna za normalan svakodnevni život. Najveći su svakako sanacija odlagališta neopasnog otpada te izgradnja vodocrpilišta. Danas pitkom vodom opskrbljuje 50.000 stanovnika. Najavljuju i nova ulaganja, 150 km novih cjevovoda vrijednih oko 18 milijuna kuna. Osim uz regionalni vodovod, provedba ključnih projekata vezana je i uz drugo komunalno poduzeće Komunalac. U današnje vrijeme priča se svakakve priče da se ovdje vozi opasni otpad, da se vozi medicinski otpad, da se vodi ostali opasni otpad, međutim to nije istina. Otpad dolazi iz grada Samobora i otpad dolazi iz tvrtke Babić. Radi se o neopasnom otpadu ključnog broja 200301 i ključnog broja 191212. Ključni broj 191212 to vam je otpad koji je prošao sortiranje. Znači ono što je ostalo od sortiranja to se vozi kod nas na odlagalište. Još su samo 3 kola ostala do kraja natjecanja u 3. Hrvatskoj nogometnoj ligi Sjeveroistoku, u kojoj su Marsunija, Jurijolik i Zorjevci imali solidnu sezonu. Oba kluba su stabilni u sredini prvenstvene ljestvice te su imali promjenjive igre tijekom cijele ove sezone. Ovog vikenda je ekipu trenera Mašića očekuje gostovanje u Belišću kod ekipe koja se nalazi na 14. mjestu od 16 klubova. S druge strane, u Orjevcu će domaći Jurijolik od 17 sati igrati protiv Slavonije iz Požege.
u svakom slučaju ćemo se pripremati tamo da idemo na pobjedu. Malo kod igrača se primjećuje nedostatak motiva jer zadovoljni su s tim što imaju, mada bi trebali da nađemo taj dodatni motiv da se plasiramo što bolje na kraju, ali teško je motivirati ekipu. Ali pokušat ćemo sad, kažem, sve što je u našoj moći da u Belišću idemo na pobjedu normalno. Mi u Orijovcu kod kuće ne damo nikom da bude favorit, to smo uvijek mi, bar se tako i postavimo sad kako završi utakmica, to ne mogu reći. Da Slavonija dolazi, isto ima problema u polusezonu, šta se dešava, ne znam, mislim to su njihovi problemi, u to ne ulazim. Četiri utakmice smo bez pobjede, normalno ćemo tražiti sad kod kuće pobjedu protiv Slavonije, ali ako se ne desi, to neće biti smak svijeta za moje igrače i za ekipu, jer već su oni puno toga dobroga napravili ovu sezonu, ali još nije kraj i kao što sam rekao i u srijedu mi svako tako ćemo da ne izgubimo ili normalno kod kuće da pobijedimo, tako ćemo i ovo igrati. Do kraja dana prevladavaće sunčano vrijeme, ponegdje s umjerenom naoblakom. Vjetar slabiji, umjeren jugozapadni. Najviša dnevna temperatura uglavnom od 24 do 29 celzijevi stupnjeva. Pratili ste vijesti, hvala vam za pozornost i lijep pozdrav.